mesec. Pita se koja je smisao sna naših misli u srcima. Oni opominju ili kažnjavaju, mogu te kazniti, mogu nagraditi. Razmisli, slijedi svoje snove. Razmisli, slijedi svoje snove. Oni opominju ili kažnjavaju, mogu te kazniti, mogu nagraditi. Razmisli, slijedi svoje snove. Razmisli, slijedi svoje snove. Oni opominju ili kažnjavaju, mogu te kazniti, mogu nagraditi. Razmisli, slijedi svoje snove. Razmisli, slijedi svoje snove. Prihvati poruke snova. Prihvati poruke snova. Razmisli,